Više od milijun slavina, desetke tisuća kupaonskog namještaja i više od 2200 mobilnih kućica. Rezultat je to proizvodnje samoborske tvrtke Nord Produkt, koji su u poslovne vode kročili kao distributeri, a danas su jedan od najvećih regionalnih proizvođača sa svoja tri brenda Nord, Armal i Schmidler. Trudimo se tu slavina napraviti što je bolje moguće i izgraditi premium brenda Schmidlera. I mi već godinama proizvodimo slavine, preko 60.000 komada svake godine, dajemo 10 godina garancije na njih i imamo puno iskustva. Osim plasmana proizvoda u Hrvatskoj, izvoze u Sloveniju, BiH, Srbiju, Austriju, Njemačku i Švedsku. Lani im je prihod premašio 70 milijuna kuna, a tijekom lockdowna nisu sjedili skrštenih ruku. Trudili smo se ne upast u psihozu pandemije i na neki način to riješiti kreativnim radom. Znači, osmislili smo jedinstven koncept kupanskog namještaja pod brendom Armal, gdje smo kreirali 15 serija u više od 1000 kombinacija, na neki način omogućili potrošačima da se sami budu svoji dizajneri, kreiraju kupanski namještaj koji ćemo mi proizvesti za njih. Odličan uspjeh smo postigli s tim, prepoznato je na tržištu, prodaja raste iz mjeseca u mjesec, a bilo bi još i bolje da nisu dućani zatvoreni i da se može putovati na strana tržišta i otvarati nove kupce. Lani su također u posebnu tvrtku Nord Mobil izdvojili proizvodnju mobilnih kućica, kojima su najveći kupci i najveće hotelske kuće i kampovi. A iako su ga kupili 2017. lani je njihovom portfelju i formalno pripojen najpoznatiji regionalni proizvođač kupaonske opreme, slovenski Armal. Pa kao i mnogi firme na prostoru bivše države, Armal je, iako ima 50 godina tradicije, završio u stečaju, nekoliko godina se nije radilo ništa. Stečajni upravitelj u Sloveniji je raspisao međunarodni natječaj. Mi smo ponudili najviše i kupili brend i od tada ga razvijamo ne samo kao brend za slavine, već brend za čitave kupaonice. Kad je riječ o planovima poslovanja, u Nord Produktu će se fokusirati na jači iskorak s brendom Armal na tržište regije, te također planiraju u svom segmentu proizvodnje kuhinja napraviti dizajnerski i asortimanski iskorak, kojeg će nuditi kao vrhunski proizvod kako na domaćem, tako i na inozemnom tržištu.